Dobar dan svima. Ja sam docent Oliver Kojić. Po struci sam psihijatar. Moj zadatak je da vam danas održim predavanje iz problemskih seminara kroz prikaze kliničkih slučajeva i rješavanje kliničkih slučajeva iz područja psihijatrije. Predavanje u obliku videa možete naći na mome YouTube kanalu pod nazivom Oliver Kojić. Tako da ako trenutno nemate vremena ili nešto propustite, možete kasnije ponovno pregledati predavanje. Također, ako imate naknadnih pitanja, možete ih proslijediti putem e-maila na adresu kojic.oliver@kbo.hr. U ovom prvom dijelu osvrnut ću se na organizaciju psihijatrijske službe. Osobno smatram da je problem liječničke struke često uvjerenje da smo najpametniji i najsposobniji u svom poslu, te smo skloni omalovažavanju drugih. Ovo činimo prvenstveno zbog nepoznavanja drugih grana medicine, ali i drugih nemedicinskih struka, struka koje su na ovaj ili onaj način uključene u medicinske intervencije, te zbog nepoznavanja njihovog opsega poslova i mogućnosti intervencija. S obzirom da će od vas samo manji broj specijalizirati psihijatriju, ovo predavanje koncipirao sam na način da ukažem na pojedine poteškoće koje psihijatri imaju u odnosu na druge medicinske struke, medije, policiju, socijalnu službu, te prema očekivanjima članova obitelji i šire društvene zajednice. Ne izdižem psihijatriju iznad ostalih struka jer znam da je problem obostran i da na raznim stranama postoji slobodnog prostora za poboljšanja koja će rezultirati boljom skrbi za psihijatrijske bolesnike. Ovdje sam simbolično prikazao psihijatriju koja s jedne strane razvoja medicine i znanosti ima jaka oružja za liječenje psihičkih poremećaja, ali koja također u mnogim područjima djeluje na razini neprimjerenoj za 21. stoljeće. Ja sam počeo raditi na psihijatriji daleke 1987. godine i mislim da je tada bilo puno lakše biti liječnik bilo koje struke nego što je to danas. U to vrijeme postojalo je povjerenje u odnosu liječnik-pacijent. Vjerovalo se u etičnost i stručnost psihijatara i u to da će u svakom trenu učiniti ono što je u najboljem interesu za svoga bolesnika. Nismo imali prisilnih liječenja, nisu nam prijetile tužbe, prije svega ovdje mislim na neosnovane i bizarne tužbe. Naprimjer, osobno sam prije nekoliko godina morao odgovoriti ministru zdravstva zašto svom šizofrenom bolesniku, a bolesniku koji je imao deluziju da mu je ugrađen čip u glavi, ne dozvolim vađenje čipa iz glave. Odgovorio sam luđe nego što je ministar postavio pitanje i to da što se mene tiče mogu mu slobodno izvaditi čip iz glave. U to vrijeme nije bilo napada u medijima, također neosnovanih i senzacionalističkih. U to vrijeme teški kronični duševni bolesnici mogli su imati dugotrajne hospitalizacije. Agresivna i neprilagođena djeca bili su sporadični slučajevi. Dovoljno je bilo da bi na naš zahtjev intervenirala policija i služba hitne medicinske pomoći i pacijenta dovela na kliniku. A danas treba nekoliko godina da roditelji
evidentno šizofrenog djeteta uspio privesti dijete na liječenje. U to vrijeme, 1987. godine, nije bilo lista lijekova Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, te smo mogli prema svojoj savjesti i znanju propisivati najbolju dostupnu terapiju za pacijenta. Jednom riječju, bili smo sretni i zadovoljni svojim poslom, uvjereni u svoju humanost. Danas je situacija drastično promijenjena. Uz sve zakone, pravilnike koji su izglasani zbog zaštite pacijenata, mislim da je danas narušen odnos pacijent-liječnik i obrnuto. Odnos je opterećen nepovjerenjem, strahom od mogućih medicinskih i drugih pogrešaka, pravnom odgovornošću. Da se razumijemo, pravna i profesionalna odgovornost je nužnost, ali se ne može ići u krajnost kao što je izjava pacijent je uvijek u pravu. Ono što psihijatriju kao struku trenutno najviše opterećuje su liste lijekova Hrvatskog zavoda zdravstvenog osiguranja koje ograničavaju terapijske mogućnosti. Drugo, ograničavanje vremena trajanja hospitalizacije i ukidanja dugotrajnog medicinskog smještaja pacijenata. Nekada su u kroničnim duševnim bolnicama pacijenti mogli biti liječeni godinama i u nekim slučajevima doživotno. Radi se o pacijentima koji zbog teške kronične duševne bolesti nisu bili u stanju voditi brigu o sebi, a nisu imali obitelji, rodbinu ili druge po njih emocionalno značajne osobe koje bi preuzele brigu o njima. Ukidanje mogućnosti dugotrajnog liječenja nije hrvatski izum, već je svjetski trend. Rezultiralo je s time da su pacijenti otpušteni iz bolnica i da su nakon toga završili u socijalnim ustanovama, također na dugotrajnom smještaju, ali bez kvalitete liječenja koju su imali u bolnicama. Mnogi od njih su završili u zatvorima ili forenzičkim ustanovama nakon počinjenja kaznenih djela. Uz ove probleme stalno smo u raskoraku očekivanja i realnih mogućnosti liječenja koje psihijatrija može pružiti. Mediji, senzacionalizam, antipsihijatrijski pokreti, kvazi udruge za zaštitu pacijenata rezultirali su defanzivnim stavom struke. Godinama pokušavamo objasniti javnosti da su u našoj državi psihijatri plaćeni neovisno o broju pacijenata i usluga koje vrše. I zašto bi mi onda sebi pravili dodatno posla, nepotrebno liječili i zadržavali pacijenta u slučajima gdje to nije neophodno i u interesu bolesnika. Neadekvatni prostorni uvjeti su rak rana ne samo psihijatrije, već čitavog hrvatskog zdravstva. Dobro, nije nam baš kao u Sierra Leoneu, ovoj slici sa lijeve strane, ali nije nam baš ni kao u Bostonu, u Sjedinjenim Američkim Državama, slika sa desne strane. Travnja 2021. godine izglasana je posljednja verzija pravilnika o normativima i standardima za obavljanje zdravstvene djelatnosti. Ovaj pravilnik ima zahtjeve koji su daleko iznad postojećeg stanja, kao što su, na primjer, ograničavanje broja postelja u bolesničkoj sobi na maksimalno 4 postelje ili postojanje dvije nadzirane sobe opremljene suvremenim sistemom videonadzora na odjelu hitne psihijatrije. O ovome mi trenutno možemo samo sanjati. Nedostižni su i kriteriji broja kupatila, WC-a, prostora za odmor, dnevni boravak i sl. Ovaj pravilnik se više odnosi na situacije kada želite otvoriti novu zdravstvenu ustanovu,
nego na potrebu moderniziranja postojećeg sustava. Ni u svijetu nije situacija puno bolja. Koncepti organizacije psihijatrijske službe su u direktnoj korelaciji s ekonomskom razvijenošću pojedine države. Tako u slabo ekonomski razvijenim državama psihijatar je teško dostupan jer zbog malog broja psihijatara ne postoji sustav organizirane psihijatrijske službe. Procjena Svjetske zdravstvene organizacije iz 2014. godine je da više od 45% svjetske populacije živi u zemlji u kojoj ima manje od jednog psihijatra na svakih 100.000 ljudi. Sa 155 psihijatara na milion stanovnika, Hrvatska je u EU bliže zemljama s nižim brojem psihijatara, te se nalazi na 17. mjestu. 8 država članica EU ima broj psihijatara na milijun stanovnika u rasponu od 200 do 250, 9 država u rasponu od 150 do 200, 6 država u rasponu od 100 do 150 i 3 države u rasponu od 5 do 100 psihijatara. Sljedeći problem koji muči psihijatre je osjećaj nedostatne uspješnosti liječenja zbog velikog broja kroničnih slučajeva. Kronične nezarazne bolesti su vodeći medicinski problem današnjice. Luht i suradnici su 2012. godine objavili meta-analizu uspješnosti psihofarmakološke terapije u odnosu na 48 najupotrebljavanijih lijekova u liječenju 20 vodećih somatskih bolesti. Zaključili su da psihofarmaci općenito nisu manje uspješni u odnosu na komparirane lijekove. Liječenje i skrb duševnih bolesnika u velikom dijelu je određena nizom zakona, pravilnika i odluka. Među onima koji najviše određuju liječenje i skrb su Zakon o zaštiti osoba s duševnim smetnjama, Zakon o zdravstvenoj zaštiti, Zakon o zaštiti prava pacijenata, Odluka o utvrđivanju osnovne liste lijekova Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Sada ćemo reći nešto o očekivanjima javnosti i medija. Odnos medija i psihijatrije je oduvijek intenzivan i nedosljedan u očekivanjima što i kako bi psihijatrija trebala reagirati u pojedinim situacijama. Razvojem medija u današnje vrijeme ovaj odnos je dodatno opterećen. Na ovom slajdu prikazan je Tom Cruise, svjetski poznati filmski glumac, koji je ujedno i član Scientološke crkve. Kao njihov predstavnik, jedan je od predvodnika antipsihijatrijskih stavova i negiranja postojanja psihičkih poremećaja i potrebe liječenja. Stav da se šizofrenija može liječiti vitaminima i zdravim životnim navikama rezultirala je s više tragedija. Jedna od njih je i tragedija Perkins, događaj kada je sin koji boluje od šizofrenije zbog prestanka uzimanja lijekova i zbog egzacerbacije bolesti ubio svoju majku Ellie Perkins. Ovdje je prikazana situacija gdje su stavovi psihijatrije i medija dijametralno oprečni. Za psihijatriju uvjerenja o svjetskim zavjerama, svojoj važnoj ulozi u tome, ideje proganjanja su česti simptomi težeg duševnog poremećaja. Postojanje tih simptoma ne znači automatski mogućnost da se pacijent liječi ako on to odbija. Liječenje protivno volji pacijenta je moguće jedino ako postoji neposredna životna opasnost po sebe ili druge osobe. O ovome će biti još govora kasnije. U ovoj situaciji pacijent je upućen na bolničko liječenje nakon iskazivanja prijetnji jednom
zagrebačkom sucu. Isti pacijent je imao i drugih epizoda agresivnih ispada pod utjecajem deluzija odnosa i proganjanja, i to prema policajcima, ministru unutarnjih poslova, poznatim političarima. Svjedočimo i situacijama gdje pojedini političari u procesu samopromocije iskorištavaju ovakve događaje i dodatno ugrožavaju normalan rad psihijatrijske službe. Ovdje je prikazana situacija gdje su članovi uže obitelji zahtijevali prisilno liječenje zbog agresivnosti uvjetovane alkoholizmom i svakodnevnim opijanjem. Psihijatrija uvažava ovakve prijave. Pacijent se prema Zakonu o zaštiti bolesnika s duševnim smetnjama može prisilno zadržati na liječenju, ali se u roku 48 sati mora izvršiti procjena postojanja potrebe prisilnog liječenja, te se u narednih 12 sati o tome mora obavijestiti nadležni sud koji dalje vodi proces prisilnog liječenja. Tako da ovakav naslov da je psihijatrija mogla hospitalizirati ovog pacijenta kroz dugotrajno razdoblje nije moguć u našoj državi. Obiteljska liječnica je ispoštovala proceduru upućivanja. Ispunila je zahtijevani obrazac obrazloženja prisilnog smještaja osoba s duševnim smetnjama u psihijatrijskoj ustanovi, u kojem je točno navedeno tko zahtijeva prisilno zadržavanje i liječenje i zbog čega. Cilj medija u ovom slučaju nije istina, nego senzacija. Da to nije tako, uzeli bi izjave i od drugih aktera ove priče, članova obitelji, obiteljske liječnice, psihijatrije. Problem je što medicinski djelatnici zbog potrebe očuvanja liječnike tajne nisu u mogućnosti da se adekvatno obrane. Imamo i obrnute situacije gdje se psihijatrija proziva zbog nedjelovanja. Psihijatrija po zakonu ne može i ne smije djelovati ako nema neposredne ugroženosti po sebe ili druge osobe. Drugim riječima, nema preventivnog djelovanja. I to je nešto što i nas opterećuje. I mi bi voljeli kada bi se zakonski reguliralo pitanje preventivnog djelovanja, te da se uvaže naša mišljenja o jakoj potencijalnoj opasnosti u pojedinim situacijama. Nije ni psihijatrija u svim situacijama nedužna. Ovaj primjer je primjer dugotrajnog prisilnog liječenja gdje su liječnici popustili pred zahtjevima roditelja da se njihova malodobna kćerka liječi. Radi se o bolnici Lopača, u blizini Rijeke, u kojoj je pacijentica provela 5 godina protivno svojoj volji. Njeni medijski istupi su ukazivali da je na liječenju bila zbog svoje homoseksualne orijentacije. Razgovarajući sa kolegama, psihijatrima u to doba, nije bilo spomena homoseksualnosti, već niz simptoma koje bi odgovarali antisocijalnom poremećaju ličnosti i nepoštivanju i osnovnih socijalnih normi. Bez obzira na to što mislim da je naknadno dobro iskorištena ova situacija, slažem se da je ovaj slučaj izvan svakih granica zakonskog postupanja psihijatrije. Da bi nam svakodnevni posao bio još teži, ponekad i naše kolege reagiraju antipsihijatrijski. Ovdje konkretno naš kolega Robert Tore je izdao knjigu Prava istina o psihijatriji, u kojoj navodi prekomjerno dijagnosticiranje s ciljem prodavanja lijekova, a sve pod utjecajem moćne svjetske farmakološke industrije.
Ovdje je prikazana situacija gdje su mediji skloni okriviti psihijatriju iako liječi i ako ne liječi. Radi se o anoreksiji, bolesti koja je sama po sebi izuzetno teška i često smrtonosna. Uglavnom obolijevaju adolescentkinje koje su u većini slučajeva nadprosječno inteligentne i koje znaju sve o svome poremećaju. U većini slučajeva ne žele pomoć te je pasivno ili aktivno odbijaju. S jedne strane mediji nas napadaju u situacijama kada je zatraženo prisilno liječenje, kao i u situacijama kada nisu primljeni na liječenje. U pozadini, na prvi pogled različitog pristupa, nalazi se kriterij neposredne životne ugroženosti, te se anoreksični bolesnik ne mora prisilno liječiti ako nema vitalne životne ugroženosti. Ovo je samo vrh ledene sante i zato kao psihijatar, a referirajući se na trenutnu situaciju odnosa medija i psihijatrije, mogu zaključiti da se ne radi o odnosu potrage za istinom, već o senzacionalizmu. Postavio sam i pitanje je li se branimo dovoljno od medijskih istupa. Ne branimo se dovoljno i mislim da nismo u ravnopravnoj situaciji jer su nam ruke vezane liječničkom tajnom. Stav javnosti trebamo formirati na osnovu stavova da je kod trgovca kupac uvijek u pravu, a u medicini da je pacijent uvijek na prvom mjestu, što ne znači automatski da je uvijek u pravu. I osobno sam sramoćen kroz medije bez mogućnosti iznošenja svoje strane priče. Nemam namjeru iznositi svoju stranu priče, ali mislim da nikome nije svejedno kada izađu ovakvi podaci o vama. Pacijentica o sebi navodi da je prisilno liječena zbog ovisnosti o antidepresivima. Konkretno, radi se o ovisnici o heroinu i drugim uličnim drogama, promiskuitetnoj osobi, osuđivanoj zbog oružanih pljački, krađe iz kuća rodbine i roditelja, brahijalno-agresivnih ispada prema roditeljima. Sada bih nešto rekao o primjeni prisile prema osobama s težim duševnim smetnjama. Pojam prisile ovdje se odnosi na prisilno zadržavanje, prisilno liječenje, tjelesno sputavanje. Metoda tjelesnog sputavanja je, nažalost, svakodnevno primjenjiva metoda na odjelima hitne i intenzivne psihijatrije, ali i na drugim odjelima kao što su kirurgija, odjeli interne medicine, neurologija, zarazni odjel, neurokirurgija, te sporadično i na ostalim odjelima. Nažalost, to je uobičajena metoda rješavanja stanja agitacije i prevencije ozljeđivanja u dementnih bolesnika, smještenih u domovima za psihički bolesne odrasle osobe i domovima za starije i nemoćne osobe. Ovaj rad Hammersa i suradnika iz 2005. godine navodi da se učestalost primjene tjelesnog sputavanja u ovoj populaciji kreće i do 70% slučajeva. Primjena prisile je regulirana zakonom i posebnim pravilnikom o vrstama i načinu primjene mjera prisile prema osobi s težim duševnim smetnjama. Primjena prisile mora biti medicinski opravdana i mora biti dobro obrazložen razlog primjene. Razlozi primjene su ozbiljno i izravno ugrožavanje vlastitog ili tuđeg života, zdravlja ili sigurnosti
i to kada je to jedini način sprječavanja pacijenta da svojim postupcima ugrozi svoj ili tuđi život, zdravlje i sigurnost. Jasno da je zabranjena primjena prisile izvan medicinskih indikacija, kao što je na primjer primjena prisile od strane medicinskog osoblja kao kazna za neposluh ili nesuradljivost. Mjere prisile su sputavanje, što još nazivamo fiksacija, i odvajanje, to jest izolacija. Kliničke indikacije za primjenu mjera sputavanja su nepredvidivo ili agresivno ponašanje, zatim ponašanje koje je opasno za pacijenta ili druge osobe, također samodestruktivno ponašanje, ponašanje s ozbiljnom verbalnom ili fizičkom prijetnjom koje se slabo kontrolira, nakon toga intoksikacija alkoholom ili lijekovima sa slabom kontrolom ponašanja, manično ponašanje sa slabom kontrolom, slaba ili nepostojeća samokontrola ponašanja nakon primjene lijekova ili boravka u mirnijoj sobi, sprječavanje samozljeđivanja pacijenta, na primjer pad s kreveta, sprječavanje pacijenta da izvuče urinarni kateter i slično. Na kraju nije neobičajno da teški duševni bolesnici sami zatraže sputavanje jer osjećaju da gube mogućnost kontrole svojih reakcija te strahuju za svoju ili sigurnost drugih osoba. Pravilnik određuje vrstu fizičkih pomagala koja se koriste za sputavanje. To su fizička sredstva kao što su magnetni remeni, magnetni pojas, kožni remen za zglobove, platnene vezice i zaštitna košulja, te kemijska sredstva koje čine psihofarmaci za brzu trankvilizaciju ili sedaciju. U pravilu, psihijatar je taj koji određuje mjeru sputavanja, ali u žurnim situacijama mjeru može odrediti doktor medicine druge specijalnosti ili medicinske sestre, tehničari, s time da se u roku jednog sata pozove psihijatar koji donosi odluku o daljem postupanju. Maksimalno vrijeme na koje se može odrediti sputavanje je 4 sata. Nakon 4 sata psihijatar ponovno procjenjuje potrebu za daljnjim sputavanjem, s tim da ukupno vrijeme sputavanja ne smije biti dulje od 24 sata. Pravilnik određuje i sam postupak provođenja sputavanja, za što treba 5 članova medicinskog osoblja. Nažalost, ovo je u praksi uglavnom neizvodivo jer rijetko koji odjel ima zahtjevani broj medicinskog osoblja. Postoje obrasci za pisano dokumentiranje fizičkog sputavanja bolesnika. Svaka ustanova u našoj državi koristi svoj obrazac koji mora odgovarati na sljedeća pitanja. Tko je odredio sputavanje? Kada je određeno sputavanje? Zbog čega je određeno sputavanje? Jesu li iscrpljene sve druge mogućnosti rješavanja situacije prije primjene sputavanja? Koja vrsta sputavanja se primjenjuje i koliko dugo? Je li došlo do ozljeđivanja pacijenata ili članova osoblja tijekom provođenja metode? Uz ovo potreban je kontinuirani nadzor uz redovito praćenje vitalnih znakova. Na slajdu je prikazan obrazac koji sam ja kreirao za našu ustanovu, Klinički bolnički centar Osijek, i koji je prihvaćen od etičkog povjerenstva naše ustanove te odobren od strane uprave za primjenu na svim ustrojstvenim jedinicama Kliničkog bolničkog centra Osijek. Pisano dokumentiranje mjere tjelesnog sputavanja je zakonska obveza. Sada ćemo preći na konkretne prikaze kliničkih slučajeva. Prije toga, kao uvod, evo još jedan od senzacionalističkih medijskih uradaka
kreiranog na osnovu izvješća pučke pravobraniteljice za 2017. godinu. Ovdje ne ulazim u istinitost prvog dijela koji govori o neopravdanom vezivanju ili stavljanju pelena, jer nažalost u državi još uvijek postoje ustanove koje su zbog nedostatka kadrova, prostora i opreme slabo organizirane, te su ove situacije moguće. Zadržat ću se na drugom dijelu izjave, davanje elektrošokova bez pristanka. U tu svrhu prvo ćemo krenuti s prikazom slučaja. Prikazan je slučaj mlade pacijentice u dobi ranih 20. godina s kliničkom slikom katatone pomame. Pomama znači da nema niti sekunde psihomotornog mira, te zbog toga stanja praktično danima ne spava, neprekidno govori, viče, psuje. Zbog svog stanja nije sposobna uzimati hranu i unatoč parenteralnoj prehrani i nadoknadi tekućine i elektrolita intenzivno gubi na tjelesnoj težini, te je s težine 55 kg pala na 32 kg tjelesne težine. Terapijska rezistencija, refraktornost na psihofarmake, benzodiazepine, antipsihotike je dio kliničke slike ovog životno ugrožavajućeg poremećaja. Klinički u ovom slučaju postoje samo dva ishoda. Ili će pacijentica umrijeti, ili će se provesti elektrokonvulzivna terapija koja je u svijetu, i to na čitavoj zemaljskoj kugli, jedina uspješna metoda liječenja ovog poremećaja. Apsolutna istina je da pacijentica nije u stanju razumjeti i potpisati pristanak za elektrokonvulzivnu terapiju. Umjesto pacijentice pristanak potpisuju roditelji. Obaviještena je i socijalna služba, etičko povjerenstvo kao i pravobraniteljica. Elektrokonvulzivna terapija je provedena i pacijentica se uspješno oporavila u stanje kako je bilo prije pojave bolesti. Moram napomenuti da osim katatone pomame imamo i pravu katatoniju, katatonu zakočenost, koja je isto dio kliničke slike da je nemoguće dobiti potpis od samoga pacijenta, pristanak, i da pacijent razumije samu proceduru i da samovoljno da pisani pristanak, i da je i tu jedina uspješna metoda liječenja elektrokonvulzivna terapija. Međutim, sve ovo nisu dostatni razlozi da pravobraniteljica ne iskaže svoju kritiku, jer stvarno u Zakonu o zaštiti bolesnika s duševnim smetnjama stoji da se elektrokonvulzivna terapija može provoditi samo nakon što je osoba s duševnim smetnjama dala pisani pristanak. Jesam li se kao kliničar trebao slijepo držati zakona? Je li bi se držao zakona da je u pitanju bilo moje dijete? Apsolutno ne. Bez razmišljanja bih prekršio zakon i bio spreman snositi sve posljedice. Mislim da je zbog toga i ovo tuđe dijete zaslužilo da prekršim zakon. Iako sam pokrenuo inicijativu, ova odredba zakona još uvijek nije promijenjena. Postupak prisilnog zadržavanja i prisilnog smještaja osoba s duševnim smetnjama regulirano je posebnim zakonom koji se zove Zakon o zaštiti osoba s duševnim smetnjama. Prema zakonu, prisilno se može zadržati i smjestiti osoba s težim duševnim smetnjama koja zbog tih smetnji ozbiljno i izravno ugrožava vlastiti ili tuđi život, zdravlje ili sigurnost. Naglasak je na ozbiljnom i izravnom ugrožavanju.
Ovakve osobe primit će se u odgovarajuću psihijatrijsku ustanovu na temelju uputnice doktora medicine, koji je tu osobu osobno pregledao i napisao propisanu ispravu o tom pregledu. U ispravi moraju biti obrazloženi razlozi zbog kojih doktor medicine predlaže prisilni smještaj u psihijatrijsku ustanovu. Osoba će se primiti u psihijatrijsku ustanovu i bez uputnice doktora medicine u osobito hitnim slučajevima ozbiljnog i izravnog ugrožavanja vlastitog ili tuđeg života, zdravlja ili sigurnosti. Psihijatar koji primi osobu na temelju članka 28. ovoga zakona obvezan je bez odgode, a najkasnije u roku od 48 sati od prijema, utvrditi postoje li razlozi za prisilno zadržavanje iz članka 27. ovog zakona. Ako psihijatar utvrdi da ne postoje razlozi za prisilno zadržavanje iz članka 27. ovog zakona, primljena osoba otpustit će se iz psihijatrijske ustanove, a odluka o otpustu s obrazloženjem unijet će se u medicinsku dokumentaciju. Ako psihijatar utvrdi da postoje razlozi za prisilno zadržavanje iz članka 27. ovog zakona, primljena osoba zadržat će se u psihijatrijskoj ustanovi, a odluka o prisilnom zadržavanju s obrazloženjem unijet će se u medicinsku dokumentaciju. Psihijatrijska ustanova u kojoj je osoba prisilno zadržana obvezna je bez odgode, a najkasnije u roku 12 sati od donošenja odluke o prisilnom zadržavanju, neposredno ili telekomunikacijskim sredstvima dostaviti nadležnom županijskom sudu obavijest o prisilnom zadržavanju zajedno s medicinskom dokumentacijom. U daljnjem postupku županijski sudac određuje branitelja zadržane osobi i vještaka koji će vještačiti potrebu prisilnog smještaja zadržane osobe. Drugi problem o kojem bih htio razgovarati je problem pojma ozbiljnog i izravnog ugrožavanja. Problem u ovim odredbama o prisilnom zadržavanju i smještaju je što nema jasnog određenja što to znači. Što znači izravno? Što znači ozbiljno i izravno ugrožavanje vlastitog života ili ozbiljno i izravno ugrožavanje tuđeg života i ozbiljno i izravno ugrožavanje zdravlja i sigurnosti? Govorimo li ovdje o sekundama ili minutama ili satima, ili danima, godinama, ili o cjelokupnom životnom ishodu? Ne postoji jasan odgovor na ova pitanja, te su i ove važne odluke opterećene subjektivizmom. Evo prikaza kliničkog slučaja koji je karakterističan za prvi šub šizofrenije. U ovakvim slučajima nema aktivne agresivnosti ili neposrednog ugrožavanja zdravlja. Ovdje se radi o teškom cjeloživotnom ugrožavanju zdravlja, jer odlaganje liječenja ovakvih slučajeva dovodi do kronifikacije šizofrenog procesa. Rezultat toga je drastičan pad funkcionalnosti, drastičan pad na socijalnoj ljestvici s nesposobnošću samostalne brige o sebi. Radi se o pacijentu 19 godina starom. Na razgovor dolaze roditelji pacijenta i mole pomoć. Sin im je student prve godine, do sada uspješan u svim aktivnostima, dobro socijaliziran, nadprosječno inteligentan, odgovoran u ponašanju i u odnosu prema drugim osobama. Priča počinje unatrag 3 mjeseca kada se zatvara u sobu, ne ide na fakultet, ne izlazi s prijateljima, ne prihvaća komunikaciju, uglavnom sjedi za kompjutorom, pretražuje internetske stranice bez neke očite logike ili svrsishodnosti. Uz to sve češće odbija hranu, zapušta higijenu, odbija odlazak liječniku, hitna medicinska pomoć i policija su u više navrata odbili prisilno privođenje jer je pacijent pod navodnicima miran.
Na kraju je ipak nekako primljen na kliniku. Pokrenut je postupak prisilnog zadržavanja i smještaja. Nakon provedenog postupka sud odbija postupak prisilnog zadržavanja i smještaja jer nema ozbiljnog i izravnog ugrožavanja vlastitog ili tuđeg života, zdravlja ili sigurnosti po članku 27. Zakona o zaštiti osoba s duševnim smetnjama. To što će u potpunosti bespotrebno biti uništen jedan život, sud ne uvažava kao argument. Ja kao psihijatar mogu samo da se pitam, mora li ovako? Vijeće ministara Europske unije, kada je pitanje prisilnog zadržavanja i prisilnog smještaja, nema naglasak na neposredno i izravnoj ugrozi. Osoba može biti prisilno smještena u psihijatrijsku ustanovu ako su ispunjena sva četiri uvjeta, a to su: prvi uvjet, da osoba ima mentalni poremećaj. Drugi uvjet, da stanje osobe predstavlja značajan rizik od ozbiljnog oštećenja svog ili zdravlja drugih osoba. Treći uvjet je da ne postoje manje ograničavajući načini pružanja odgovarajuće skrbi. I četvrti uvjet je da je uzeto u obzir mišljenje dotične osobe. Vijeće Europske unije čak ne određuje i konkretnu dužinu trajanja razdoblja procjene potrebe prisilnog smještaja, već navodi da se radi o minimalnom razdoblju koje je potrebno kako bi se procijenilo da li on ili ona ima mentalni poremećaj, a koji predstavlja značajan rizik od ozbiljnog oštećenja svog ili zdravlja drugih osoba. Kao što smo prije naveli, u Hrvatskoj je ovo razdoblje za donošenje odluka ograničeno na 48 sati. Europske zemlje se razlikuju po kriterijima za određivanje prisilnog zadržavanja, smještaja i liječenja. U nekima je razlog za to samo opasnost za sebe ili druge osobe. U nekima je dostatno da postoji potreba za liječenjem, a neke države u obzir uzimaju ili jedan ili drugi kriterij. Isto tako države Europe se razlikuju po tome tko određuje prisilni smještaj i liječenje. U nekim državama je to u nadležnosti suda, dok je u drugima isključivo u nadležnosti medicinara, uglavnom psihijatra. U Sjedinjenim Američkim Državama, osim prisilnog zadržavanja, a koje se ovdje naziva hitna psihijatrijska procjena, i prisilnog bolničkog smještaja i liječenja, postoji prisilni izvanbolnički tretman. I u Hrvatskoj postoji prisilni izvanbolnički tretman, ali on reduciran na prisilno liječenje bolesti ovisnosti, poglavito alkoholičara, i to odlukama prekršajnih sudova, uglavnom nakon prekršajnih kazni zbog nasilja u obitelji ili mikrosocijum. Američki kriteriji provođenja prisile u liječenju su značajno stroži u odnosu na europske i nisu reducirani na slučajeve izravne i neposredne ugroženosti. Prisila se može primijeniti u mnogo situacija, i to kada postoji opasnost za sebe ili druge zbog duševne bolesti ili samo postanje teške mentalne bolesti. Uvažava se i situacija prevencije opasnosti za sebe ili druge u budućnosti, kao i nemogućnost pacijenta da zadovolji svoje osnovne potrebe. Također se prisila može provoditi i u situacijama kada je liječenje potrebno kako bi se spriječilo daljnje pogoršanje ili kada postoji povijest nepridržavanja plana liječenja ili kada pacijent ne želi ili je nesposoban za dobrovoljno prihvaćanje liječenja. Evo još jednog prikaza slučaja gdje je iskorištena nedorečenost zakona. Radi se o pacijentici koja je bila akutno psihotična i zadovoljavala je kriterij da ozbiljno i izravno ugrožava vlastiti ili tuđi život, zdravlje ili sigurnost.
Nažalost, pacijentica je supruga poznate javne ličnosti, što je proizvelo medijski linč. U procesu sud određuje prisilni smještaj. Odvjetnica pacijentice prihvaća prisilni smještaj, ali ne i prisilno liječenje. Sud prihvaća zahtjev odvjetnice. Pacijentica je hospitalizirana bez da je uzimala psihofarmake. Kasnije je premještena u psihijatrijsku bolnicu Vrapče, što je dodatno uzburkalo napade u medijima. Neuzimanje psihofarmaka je kasnije bio argument o nepotrebnosti bolničkog liječenja. Uloga psihijatra u ovakvim situacijama je da postave sumnju na potrebu prisilnog smještaja i liječenja. Sama odluka je na sudu, a mi je moramo poštivati i proces provesti prema odluci suda. Odrediti psihotičnom pacijentu prisilni smještaj, a bez liječenja psihofarmacima, je tolika glupost da jednostavno nemam riječi kojima bi takvu odluku komentirao. I stvarno, naš zakon o zaštiti osoba s duševnim smetnjama nigdje ne spominje prisilno liječenje. Vijeće ministara Europske unije razlikuje prisilno liječenje od prisilnog smještaja, a za provođenje postupka koriste ista 4 kriterija kao i za prisilni smještaj. Navode i ciljeve i opseg prisilnog liječenja, a to su da ono mora rješavati specifične kliničke znakove i simptome, te mora biti razmjerno zdravstvenom stanju osobe, kao i biti dio pisanog plana liječenja, to jest dokumentirano. Uz to treba, gdje god je to prikladno, nastojati što prije omogućiti tretman koji je prihvatljiv za pacijenta. U Americi razlikuju prisilni smještaj i prisilno liječenje. To su dva odvojena sudska procesa. Prvo se donosi odluka o prisilnom smještaju, te ako nakon toga pacijent odbija liječenje, pokreće se novi postupak o potrebi prisilnog liječenja. To je tako riješeno nakon slučaja Rivers protiv Katza iz 1986. godine, kada je sud presudio u korist pacijenta da nije morao uzimati lijekove jer o tome nije postojala odluka. Imamo i obrnutih situacija kada se nameće potreba bolničkog liječenja, a bez medicinskih kriterija. Ovdje je prikaz slučaja kronične šizofrene bolesnice, koja je u to vrijeme bila 57 godina stara. Zbog bolesti i nesposobnosti da vodi brigu o sebi, majka joj je bila skrbnica. Htio bih naglasiti da ovaj pojam da nije u stanju voditi brigu o sebi je ograničen na dugotrajnije funkcioniranje. Ali radi se o osobi koja je bila u stanju donekle raspolagati novcima na dnevnoj osnovi, sama otići u trgovinu, sama si skuhati obroke, čak kad je majka uputi, daje uplatnice, ode i plati sve režije. Znači, donekle u zaštićenoj situaciji pod nadzorom skrbnika ona mogla funkcionirati u obiteljskom okruženju. Dolazimo u situaciju da joj majka umre, o čemu je odmah obaviješten nadležni centar za socijalnu skrb. Tog istog popodneva, kad je majka umrla, djelatnici centra za socijalnu skrb dovode pacijenticu i inzistiraju na bolničkom liječenju dok se stvari ne srede. Ne shvaćaju zašto pacijentica neće ostati na liječenju uz komentar kako to mislite, nema razloga da ostane na liječenju, pa ona nema skrbnika. Psihijatrija nije ta koja je uključena u određivanje novog skrbnika, niti je glavni akter u rješavanju ove socijalne situacije. Postoji sustav promptnog rješavanja socijalnih problema, ali u praksi nedovoljno prepoznat i razvijen.
Bez obzira na ovo, ne bi trebalo psihijatriju koristiti kao prolaznu stepenicu u rješavanju ove socijalne situacije. Psihijatrija ima dosta primjedbi na organizaciju socijalne službe. Pri tome uglavnom ne krivimo djelatnike ove službe, već nerazvijenost službe prema potrebama populacije. Ista situacija za ovu službu je kao i za medicinu. Nedostatak kadrova, nedostatak prostora i opreme, nejasni zakoni i pravilnici te propisane norme. Ovaj prikaz slučaja ukazuje na problem nemogućnosti pokretanja postupka oduzimanja poslovne sposobnosti. Prijedlog za ovaj postupak mogu podnositi djelatnici Centra za socijalnu skrb, članovi obitelji, psihijatar koji liječi pacijenta. Radi se o pacijentu koji je u to doba bio 60 godina star, inače dugogodišnji kronični alkoholičar. On živi od minimalne obiteljske mirovine, pod navodnicima u blokadi je, većinu inače minimalnog novca kojeg dobije nedostatan za svakodnevni život, on ga potroši na alkohol. Ne plaća režije, zadužuje se, nema osobnih dokumenata. Živi u obiteljskoj kući koju je u potpunosti devastirao. U potpuno neprimjerenim uvjetima za život, bez vode, struje, grijanja, kanalizacije, namještaja. Da naglasim, kuća je bila u centru grada, Osijek. On ne održava higijenu, ne pere se, jednom riječu, klošari. Osobno je jako zadovoljan svojim načinom života. Djelatnici Centra za socijalnu skrb su u više navrata izlazili na teren. Psihijatar se u više navrata izjašnjavao o potrebi oduzimanja poslovne sposobnosti i određivanju skrbnika. Ispalo je uvijek da nema tko pokrenuti postupak oduzimanja poslovne sposobnosti. Postavlja se pitanje o čemu se ovdje radi. Ispada da se pokretanje takvog postupka plaća i praktično to je glavni uzrok što problem se ne rješava. To jest, ako nema člana uže obitelji koji bi platio postupak, isti se ne provodi. Je li to stvarno tako? Obiteljski zakon jasno navodi da postupak može pokrenuti sud po službenoj dužnosti, a na prijedlog Centra za socijalnu skrb ili na prijedlog bračnog druga ili na prijedlog krvnih srodnika u ravnoj lozi, a u pobočnoj do drugog stupnja. Znači, i ovo je problem za koji se zna koga treba rješavati i na koji način. Zašto centri za socijalnu skrb, ne samo u ovom slučaju, nego općenito, nisu skloni pokretati postupak ako se ne pojavi netko od ostalih bliskih osoba koje su navedene u zakonu i koji mogu pokrenuti postupak i samo zbog tog instrumenta plaćanja pokretanja ovakvog postupka. Ovaj slučaj odnosi se na kronični psihijatrijski problem, a to je samovoljni prekid liječenja. Šizofreni bolesnici nakon prve epizode bolesti trebaju se liječiti minimalno godinu dana od trena potpunog oporavka. Ako se liječenje prekida prije, to rezultira velikim brojem relapsa bolesti i rizikom kronificiranja bolesti. Ovdje je prikaz slučaja samovoljnog prekida liječenja pacijenta koji je u to doba bio 21 godinu star. Do pojave bolesti bio je uspješan student.
Psihotična epizoda koju je razvio bila je liječena bolnički. Pozitivni simptomi su bili uspješno kupirani lijekovima. Kao i kod mnogih šizofrenih bolesnika, prisutna je anozognozija, to jest neprihvaćanje i neprepoznavanje stanja postojanja bolesti. Pasivno je surađivao pod utjecajem obitelji, te je uzimao lijekove oko 2 mjeseca nakon oporavka. Ubrzo je uslijedio relaps bolesti. Eto, imamo s jedne strane tešku duševnu bolest i s druge strane znanstveno potvrđenu činjenicu o potrebi liječenja minimalno godinu dana nakon oporavka glede izbjegavanja kronifikacije bolesti. Postavlja se pitanje, možemo li u ovakvim slučajevima koristiti prisilu? U svijetu, u mnogo država za ovakve slučajeve postoji institut prisilnog izvanbolničkog tretmana i to ne forenzičkih pacijenata. Što to znači? To znači pacijenata koji nisu učinili neko kazneno ili prekršajno djelo, zbog čega im je određeno prisilno ambulantno liječenje. U opisu ovakvih instituta prisile koristi se izrazi nevoljno, potpomognuto, naređeno, obvezno, prinudno, posebnom odredbom određeno liječenje. Norveška je prva zemlja u svijetu koja je još 1961. godine uspostavila ovaj institut, a kriteriji su isti kao za prisilno bolničko liječenje. Nakon toga 80. godina prošlog stoljeća ovaj tretman uvode Australija, Novi Zeland, Kanada, Izrael, da bi polako do danas ovaj tretman bio ozakonjen u preko 75 zemalja svijeta. Osnovne razlike u zakonu o ovom tretmanu su u tome tko određuje tretman, sud ili kliničari, te je li obuhvaća samo forenzičke ili i neforenzičke pacijente. Norveški model prisilne izvanbolničke terapije se temelji na 2 kriterija. Kriteriji liječenja i kriteriji sigurnosti. Kriterij liječenja podrazumijeva sprječavanje pogoršanja teške duševne bolesti ili sprječavanje loših izgleda za poboljšanje stanja pacijenta u neposrednoj budućnosti. Kriterij sigurnosti podrazumijeva sprječavanje neposredne opasnosti za život i zdravlje pacijenta ili drugih osoba. Prije određivanja tretmana pacijent mora biti promatran u bolnici. Odluku o uspostavi tretmana donosi psihijatar koji mora biti dobro upoznat s bolešću pacijenta i socijalnom situacijom. Mislim da je po psihijatra ovo idealna situacija i da je ovo trenutno nešto o čemu mi u Hrvatskoj možemo samo maštati. I ovdje ću ponovno naglasiti, mi nismo plaćeni po broju pacijenata i nama nije u interesu da se stvaramo dodatno pacijente i pravimo od zdravih ljudi pacijente. Ali, ako želimo stvarno pomoći i na osnovu znanstvenih istraživanja, saznanja, stavova, potreba prisilnog ili prinudnog liječenja u situacijama kada teški duševni bolesnici odbijaju liječenje nakon bolničkog liječenja, je nužnost ako želimo spriječiti kronifikaciju ovih teških duševnih bolesti. Nadam se da će mlađe kolege u budućnosti dočekati da se i kod nas izglasaju ovakvi zakoni i da smo onda stvarno u mogućnosti da pozitivno riješimo ljudske sudbine. Da ti naši mladi pacijenti ne prelaze u kronična stanja, već da mogu normalno funkcionirati na svim razinama.
I Amerikanci imaju ovakav sustav liječenja, a kod njih se zove potpomognuta ambulantna terapija i po kriterijima uspostave sličan je norveškom sustavu, osim što su kriteriji uspostave prošireni i na povijesne kriterije. To znači da kandidati za ovakvu vrstu terapije, prinudne, prisilne, imaju povijest nepridržavanja pravila uporabe propisanih lijekova, imaju višestruke bolničke psihijatrijske hospitalizacije i ili imaju povijest nasilja. Zanimljive su nam zemlje u kojima je ovaj proces prepušten kliničarima koji u pravilu najbolje poznaju pacijenta. Ovo je znak da pojedine države imaju povjerenja u svoju psihijatrijsku službu i da vjeruju da oni čine sve za dobrobit svojih pacijenata. Navedene države nemaju vremenska ograničenja za provođenje ovakvog tretmana, dok se u Francuskoj ograničava na 15 dana nakon hospitalizacije. Ako je potreba više od 15 dana, mora o tome postojati odluka suda. Prelazimo na sljedeći aktualni problem s kojim se psihijatri susreću u svakodnevnom radu. Ovdje je prikaz bolesnice koja je dementna i u okviru toga povremeno agitirana. Radi se o pacijentici 82 godine staroj, koja je primljena na traumatologiju zbog prijeloma desnog uka. Pacijentica je dezorijentirana, ne surađuje u liječenju, stalno pokušava ustati i otići, a što je iz medicinskih razloga nedopustivo. Viče na medicinsko osoblje, grebe, pljuje, baca hranu okolo. Doznaje se da je do ovog liječenja živjela samostalno i uspješno vodila brigu o sebi. Ovakvi slučajevi agitiranih, starih i dementnih pacijenata su daleko najčešći slučajevi zbog kojih nam kolege kliničari iz drugih odjela i klinika traže našu pomoć i intervenciju. Postavlja se pitanje, je li u ovakvim slučajevima potrebna terapija lijekovima? Odgovor je, nažalost je. I to uglavnom iz razloga nedostatka medicinskog osoblja, adekvatnih uvjeta i opreme. Imati ovakvog pacijenta na odjelu zahtijevalo bi da imaju po jednu medicinsku sestru ili tehničara koji bi brinuli samo o ovom pacijentu ili eventualno, a to je veliko pitanje, eventualno do 4 pacijenta smještenih u istoj bolesničkoj sobi. Kada bi postao stalni nadzor i prije svega stalna komunikacija osoblja s pacijentom, razgovor, ono što fali danas u svim strukama medicine, razgovor, poznavanje svoga pacijenta, takva situacija bi drastično smanjila potrebu za ordiniranjem psihofarmaka i potrebu uporabe tjelesnog sputavanja. Da ne kažem da bi još poželjnije bilo, ako već ne možemo organizirati i plaćati toliko medicinsko osoblje, zašto ne napravimo odjele u kojima bi ovakvi pacijenti bili smješteni u posebne sobe, u kojima bi gdje je to moguće organizirali da netko od emocionalno bliskih osoba pacijentu, članove obitelji, prije svega djeca, unuci, bliski rođaci, supružnici, da imaju mogućnost da i 24 sata budu uz pacijenta. To bi drastično smanjilo stanje agitacije, potrebu za lijekovima, potrebu za primjenom fiksacije.
S druge strane, problem je za psihijatre što ne postoje odobreni lijekovi za tretiranje ovakvih stanja, kao ni algoritmi liječenja. Kada bi htjeli biti bezobrazni, rekli bi da ovo pitanje ne bi uopće trebalo biti u nadležnosti psihijatara, nego svakog liječnika koji je položio državni ispit, morao bi biti u stanju sam rješavati ovakve slučaje agitacije i biti odgovoran za izbor terapije. Svi psihofarmaci koji se u praksi daju imaju i jaka neželjena djelovanja, te prvo pravilo u ovakvim slučajima da nema situacija kontinuirane i trajne psihofarmakološke terapije. Ovdje je prikaz psihofarmaka koji se u praksi najčešće primjenjuje za tretman ovih stanja, a prema konsenzusu eksperata. Izbor nam često određuje mogućnost primjene peroralne terapije koja ima prednost u odnosu na parenteralnu terapiju. U praksi se obično kombinira jedan od benzodiazepina sa antipsihotikom. Tako se u peroralnoj terapiji najčešće primjenjuje lorazepam sam ili u kombinaciji s risperidonom ili haldolom, dok se u parenteralnoj terapiji u našoj državi, i to zbog nepostojanja kontinuirane opskrbe injekcijama lorazepama, uglavnom ordinira diazepam sam ili u kombinaciji s haloperidolom. Prelazimo na slučajeve kada somatski bolesnik hospitaliziran na somatskom odjelu odbija liječenje. Što napraviti u takvom slučaju? Ovdje je prikaz slučaja odbijanja liječenja, te se traži mišljenje psihijatra o sposobnosti donošenja odluka. Pacijent je 56 godina star, primljen na kardiologiju zbog teške bradikardije. Nakon obrade preporučena mu je ugradnja elektrostimulatora. Pacijent odbija zahvat i zbog toga je zatražen konzilijarni psihijatrijski pregled. Zaključak psihijatra je da je pacijent sposoban za donošenje odluka. Postavlja se pitanje što dalje, može li se pacijent otpustiti kući? Odgovor na ovo pitanje nude nam Zakon o zdravstvenoj zaštiti, Zakon o zaštiti prava pacijenata i donekle kodeks medicinske etike i deontologije. Kodeks medicinske etike i deontologije navodi: poštovat će pravo duševno sposobnog i svjesnog pacijenta da dobro obaviješten slobodno prihvati ili odbije pojedinog liječnika, odnosno preporučenu liječničku pomoć. Kad pacijent nije sposoban o tome odlučivati, o tome odlučuje njegov zastupnik. Ako zastupnik nije nazočan, liječnik će, ako se s odlukom ne može pričekati, primijeniti prema svom znanju najbolji način liječenja. Međutim, iako je osoba sposobna za donošenje odluka, to ne znači da se može udovoljiti zahtjevu odbijanja liječenja. I Zakon o zdravstvenoj zaštiti i Zakon o zaštiti prava pacijenata navode da se liječenje ne može odbiti u slučaju neodgodive medicinske intervencije, čije bi nepoduzimanje ugrozilo život i zdravlje pacijenta ili izazvalo trajna oštećenja njegovog zdravlja. Drugim riječima, u tim situacijama se provodi prisilno liječenje. Isto tako, prisilno liječenje se provodi i u situacijama kada bi osoba odbijanjem liječenja ugrozila zdravlje drugih. To se uglavnom odnosi na zarazne bolesti. I da se na kraju malo našalimo,
uvijek za pacijenta postoji mogućnost izbora. Evo, s ovim bi završili. Hvala vam na pozornosti.